Mi to pomalo neobično. Prije svega, drago mi je da je predsjednik vlade pozvao predsjednika Republike i ponudio mu da ide umjesto njega, s obzirom na njegovo zdravstveno stanje, u Brisel. Na sjednicu Europskog vijeća, bez obzira dakle na prijepore koji su se događali u zadnjih nekoliko tjedana, bitno je da na ovaj način, kada su važne državne stvari u pitanju, postoji dijalog i suradnja između dva ključna čovjeka u državi. Predsjednik Republike nije prihvatio taj poziv. Ne znam koji su točno razlozi i šteta je da predsjednik Milanović nije u Briselu. Dakle, bilo bi dobro od njega saznati koji su razlozi, ne bih u ovome trenutku htio prosuđivati niti davati neku konačnu ocjenu, zato što ne znam razloge koji su doveli do toga da predsjednik Republike... Dobro, zbog čega baš Slovenija? Zbog čega baš Slovenija? Slovenija je susjedna zemlja, Slovenija vrlo dobro razumije poziciju Republike Hrvatske, korektni su odnosi između predsjednika vlade Plenkovića i predsjednika vlade Janše, tako da je to jedan logičan potez. Dobro, premijer je rekao da je Milanović to odbio zbog tema koja će biti na dnevnom redu. Ponavljam još jednom, ja ne znam razloge i sasvim sigurno da će predsjednik Republike pojasniti zbog čega nije želio ići u Brisel. Teme jesu, da, osjetljive i predsjednik vlade Plenković duboko je u tim temama, to je njegov jedan od važnijih zadaća s obzirom na izdašno sredstava koji nam dolaze iz Europske unije i drago nam je, evo, i čuli smo da je postignuti kompromis oko raspodjele sredstava sa Poljskom i Mađarskom.